Mi smo se u 8. razredu odlučili biti dio projekta Armada u Domovinskom ratu, gdje smo htjeli vidjeti kako je bilo našim navijačima koji su se odlučili ići u rat i braniti našu Hrvatsku. I što su napravili? Napravili smo intervju i sa pripadnicima armade koji su bili u Domovinskom ratu i pri tome saznali puno informacija kako su oni tamo živjeli, šta su radili, šta su jeli, kako su provodili svoje dane. Jako nam je bilo zanimljivo i bili smo sretni nakon toga jer smo jako puno toga naučili. Nismo očekivali da ćemo toliko puno saznat i to. I eto, sad je prva projekcija filma u Guvernerovoj palači i mi smo jako sretni zbog toga. I ja sam Helena Miljević-Pavić, inače sam učiteljica povijesti u osnovnoj školi dr. Andrija Mohorovičić Matulji. Imala sam čast biti mentorica učenicama koje su sa velikim entuzijazmom, interesom i ljubavlju pristupile istraživanju ove teme i snimili su video svjedočanstvo u projektu usmene povijesti Armada u Domovinskom ratu. Jako sam ponosna na njih i jako sam zahvalna našim kazivačima koji su ponos i našeg grada i naše navijačke skupine. O filmu, dakle, to je bio projekt koji se sastojao i od pripremnih predavanja, sastavljanja pitanja, provođenje naravno samih intervjua. Na intervjuima su nam dali svoje srce na dlanu Siniša Šašlić, Dejan Kalabota, Stanislav Pejaković i Miroslav Burek i jako smo im uistinu zahvalni na tome. Pitanja o kojima su govorili postavljale su djevojke, uglavnom se bave njihovim životom prije na tribinama, zatim odlaskom u rat, životu na prvoj crti i naravno razmišljanjima nakon što je sve završilo. Evo, željela bih se zahvaliti na suradnji prije svega Pomorskom i povijesnom muzeju grada Rijeke koji su nas ugostili da na svečani način obilježimo dan sjećanja i predstavimo naš projekt. Također bih naravno se htjela zahvaliti i klubu navijača Armada i udruzi veterana Armada u čijoj suradnji je ovaj projekt i nastao. Hvala vam svima na odazivu i uistinu smo počašćeni sa pripadnicima drugih udruga braniteljskih. Hvala vam svima što možemo živjeti u slobodnoj domovini. Thank you.
Thank you.